trebalo razmisliti. Dakle, prije svega dopustite mi da se, u stvari, najgore onima koji su direktno stradali, radnicima. Tri radnika, od kojih je jedan pretrpio osobito teške povrede. Nadam se da će se to sve uspjeti koliko je to zdravstveno moguće srediti i sanirati. Dakle, prije svega želim brz oporavak i pozivam, a uvjeren sam da će oni to učiniti, i grad i komunalno poduzeće da naprave sve da njima i njihovim obiteljima osiguraju svu pomoć koju mogu pružiti. To je u ovom trenutku prvo i najvažnije. Drugo, vezano uz to, i jutro sam razgovarao sa kolegom Kolarićem koji je na čelu nastavnog zavoda, je pratiti kvalitetu zraka i svakih sat vremena se kontrolira. Za sada nema, i vjerujem da će tako i ostati, nema onečišćenja. To su dvije stvari koje su najvažnije. Sljedeće, potpuno je jasno da je za situaciju na Jakuševcu kriv Milan Bandić i sve ono što je radio do sada. To je potpuno jasno. To je činjenica. I sa odvozom otpada u Zagrebu. Međutim, prije 2,5 godine svi smo na izbore izašli pred građane sa jasnim obećanjem da ćemo štetu koju je Bandić radio sanirati. I ljudi su nas birali i dali nam nekom većem, nekom manje povjerenje da štetu koju je Bandić napravio popravimo. 2,5 godine su prošle. Mi se ne možemo više izvlačiti na Milana Bandića, vrijeme je da se poduzmu konkretne mjere. SDP je na to spreman. U danima koji su pred nama predstavit ćemo i našu viziju upravljanjem otpadom na području grada Zagreba i pozivam i naše partnere u gradu Zagrebu da se na taj način počnemo ponašati. Vrijeme je za konkretne mjere, vrijeme je za konkretne aktivnosti. To što je Milan Bandić odgovoran, danas više ne može biti izlika. Je li ovo kritika gradonačelniku Tomaševiću? Ovo je jasna poruka da je vrijeme izlika iza nas, a pred nama mora biti vrijeme poduzimanja konkretnih mjera. I sad, da ne ostane neodgovoreno, odgovornost leži i na Republici Hrvatskoj, na Vladi. Prije 2 godine je Europska komisija uputila pismo svim državama članicama, uključujući i Hrvatsku, gdje je izdvojila 5 država članica koje imaju problema sa provođenjem direktive o zbrinjavanju otpada. U slučaju Hrvatske napisali su u tom priopćenju da niti jedno odlagalište koje je nadzirano ne funkcionira onako kako bi trebalo. 2018. godine famozni Ćorić je masovno zatvarao odlagalište diljem Hrvatske, gdje je uočio i najmanju nepravilnost. I onda je nalagao da druga odlagališta moraju primati njihov otpad. Šta, u Jakuševcu nije vidio nikakav problem? U Jakuševcu je bilo sve u redu zato što su bili u koaliciji sa Bandićem. Država donosi zakon i ako pročitate zakon, postoji vrlo jasna linija odgovornosti tko treba poduzimati neke konkretne radnje. Država je to propustila. I država također mora shvatiti da ovdje, kod odlaganja otpada, ne samo Zagrebu, nego i brojnim drugim sredinama mora biti partner. A pogledajte šta se događa kad se recimo zapali Drava Internacional u Osijeku. Peru se ruke od odgovornosti. Uvijek je netko drugi kriv. A kad je u Varaždinu se pronašlo rješenje, onda je mjesecima stajalo na stolu Andreja Plenkovića i njegove ekipe, čekao se potpis i odobrenje da se može krenuti u saniranje onih nesretnih bala koje već 2 desetljeća stoje na ulazu u Varaždin. I šta onda će reći da oni nemaju ništa s njim? Njihov potpis se čekao mjesecima, odluka. Mjesecima. I sad tamo je tu ključan, a ovdje nema ništa s tim.